Prije svega moram istaći da su to zdravstveni radnici koji će svoj status dokazivati na osnovu svoje službene legitimacije. Zatim pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su na zadatku, koji također posjeduju službene legitimacije. Zatim pripadnici drugih agencija, policijskih agencija kao i drugih organa koja vrše javna ovlaštenja koji će također imati odgovarajuće akreditacije. Što se tiče radnika koji rade u smjenama, svi poslodavci će izdavati rješenja za svoje radnike, shodno čemu će znači poslodavci da odgovaraju za rješenja koja su izdali. Zatim lica kojima je neophodno potrebna medicinska pomoć, izabrani i imenovani zvaničnici Tuzlanskog kantona i također lica kojima će rješenja izdati Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Prije svega želim da napomenem da su sve naredbe koje donese štabovi civilne zaštite i federalni i kantonalni obavezujuće za sve građane. Nepostupanje po navedenim naredbama svakako da povlači sankcije. Sankcije su propisane Zakonom o javnom redu i miru Tuzlanskog kantona, a cijeni se u svakom pojedinačnom slučaju.